Djevojčice obitelji Brkan, Anja, Ena i Doris iz župe Presvetog Trojstva u Novom Travniku će u odrastanju imati itekakav uzor. 5 časnih sestara, kćeri Božje ljubavi, drinske mučenice. Hoće, kako neće, imaju strica, svećenika, tako da već smo upoznati sa ovim. Drinske mučenice koje su četnici ubili 1941. u Goraždu, a tijela im bacili u Drinu su Jula Ivanišević, Hrvatica, Berhmana Lajdeniks, Austrijanka, Krizina Bojanc i Antonija Fabian, Slovenke i Bernadeta Banja, Hrvatica, mađarskog podrijetla. One su pred razularenim spodobama, braneći čast, iskočile kroz prozor s prvog kata, a polomljena im tijela su zlotvori dokrajčili noževima. Poslije 80 godina, evo, nije zastarila saga o ljubavi i čuvanju vjere i ženske časti. Dostojanstvo, dobrota, služenje i zapravo svaka žrtva kada tada ima svoj procvat u onome da dobrota uvijek pobjeđuje na kraju. I evo, Bogu zahvaljujem, župniku, svima župljanima Novog Travnika, su mi pri srcu, što je ovo ovako lijepo sve napravljeno. Stvarno, zavjetna kapela, oproštenje naših dragih mučenica, milost, oprosta za sve naše drage. Ma presretna. Jako stresno. Bilo mi je toliko žao, ali drago. I veoma drago što sam došla da ovo doživim danas. Trebamo slijediti njihovu žrtvu. Pa evo, pratim ovo kako se sve radilo i stalno se slušaju priče. Drago mi da se završilo. Emotivno, fino. Sretno, eto. Blagoslovljeni su trg, zavjetna kapelica i spomenik drinskim učenicama, a u velikom projektu i višegodišnjem su sudjelovali prije svega župljani župe Presvetog Trojstva, sve razine vlasti Bosne i Hercegovine, kao i vlada Republike Hrvatske. Vlada Republike Hrvatske, neću govoriti o novcima, jednostavno prepoznala je da ovo treba biti mjesto susreta, okupljanja, mjesto ljubavi, i u tom kontekstu zajedno sa inicijatorom Donatom Ledićem sudjelovali smo u ovom projektu i rekao bih u ovom prelijepom Božjem dijelu i nadamo se da će to doista, u stvari siguran sam u zagovor drinskih mučenica, da će to biti doista mjesto okupljanja, ljubavi svih ljudi, dobre volje, svih koji dolaze i prolaze i Novim Travnikom i Središnjom Bosnom i Bosnom i Hercegovinom. Dekretom Vrhbosanske nadbiskupije župa Presvetog Trojstva Novi Travnik je postala svetište drinskih mučenica i hodočasničko mjesto. Jednostavno, veliko hvala dragom Bogu na prvom redu, a onda svim onim mojim župljanima vrijednim koji su doslovno svojih usta odvajali da i davali da se ovaj trg završi. Prije svega zavjetna kapelica, sam spomenik, kompletno ono zdanje koje smo vidjeli. Evo, ja sam siguran da će već jest počelo i da tek sad počinje gradnja našega trga u duši. Dakle, to je ono zbog čega jesmo ovo radili i zbog čega su naši i vjerski objekti, crkveni objekti, tu se mi kao živa crkva trebamo izgrađivati. Koadjutor nadbiskup Vrbosanski monsignor Tomo Vukšić je poručio kako kćeri Božje ljubavi njih 5 nije mučenicama i blaženicama učinila mržnja i zlo, nego ljubav i obrana ljudskog ženskog dostojanstva. Zato je cijelom svijetu, svakom njegovom kutku, svakoj osobi bez obzira na vjeru, rasu, svjetonazor, odaslana poruka. Borite se za zaštitu ženskog dostojanstva, borite se svakim dahom i damarom svoga bića. Prepoznao je važnost događaja i papa Franjo, koji je uputio brzojav potpore svemu što se događalo i što će se događati u Novom Travniku.